Iznajmljivači su na nogama jer država traži da svi koji imaju apartmane u stambenim zgradama moraju prikupiti 80% potpisa stanara. I najavljuju ustavne tužbe. Kako se vlada brani? Katarina Brečić. Svakih par koraka u centru Zagreba oznaka da je u zgradi soba ili apartman. Takav smještaj za sebe odabrala i ova obitelj iz Argentine. We found in the center of the city. Okay. And the price is was another point to select this apartment. No država želi pomesti apartmane iz grada, upozoravaju iznajmljivači, jer traže da vlasnici prikupe 80% potpisa susjeda da bi im turisti došli u stan. Dakle, zakon nije švedski stol, dakle, ko što neko to misli, nego zakon mora biti jednak za sve. Gdje se samo jednoj vrsti vlasnika nalaže da moraju sakupiti te suglasnosti, dok svima drugima uredima, odvjetničkim, frizerskim salonima, bilo koliko daje u najam, znači ne mora. Znači, apsolutna diskriminacija i ne vjerujemo da to može proći ocjenu ustavnosti. Osim udruge obiteljskog smještaja, ustavnu tužbu najavljuje i građanska inicijativa Spasimo male iznajmljivače. Peticijom su prikupili 3000 potpisa kada je vlada najavila da će svi novo registrirani apartmani morati imati suglasnost suvlasnika. Sada kada su čuli da će to morati i postojeći, još su ljući. Nemoguće skupiti 80% potpisa, odnosno kvalificiranu većinu, za gotovo ništa, nikakvu svrhu u zgradi, a posebno je nemoguće uzevši u obzir stanove u vlasništvu države, stanove u kojem je došlo do imovinsko-pravnog spora, znači gdje se ne zna tko je vlasnik pa se ne zna tko će potpisati. To je faktički zabrana iznajmljivanja u apartmanu u stambenim zgradama. Ne bune se svi. Stambene zgrade su namijenjene stanovanju, a ne turizmu, poručuju pak u građanskoj inicijativi Stanari zajedno i traže da se mora prikupiti 100, a ne 80% potpisa. Mi razumijemo i te turiste koji dolaze u apartmane. Oni su na godišnjem odmoru i žele se odmoriti, žele se zabaviti, ali evo baš zbog toga nije primjereno da se zabavljaju u stambenoj zgradi u kojoj ljudi stanuju i koji ujutro moraju ići odmorni na posao. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kickboksova. Brojao jučer ministar turizma kutice za ključeve dok je objašnjavao što se događa po zgradama. Iako je prvotno vlada govorila da se zakonom o upravljanju zgradama ta odredba ne može odnositi na već registrirane apartmane, sada tvrde da se prema zakonu o ugostiteljskoj djelatnosti može. Nije to retroaktivno provođenje. Mi u kontinuitetu, ako gledate kroz povijest, mijenjamo propise i zakone, recimo vezano za pružanje usluga smještaja bilo gdje. U vladi nam danas kažu da su konzultirali ustavno-pravne stručnjake koji su im rekli da može ići retroaktivno ukoliko potez opravdava cilj i predložen je uz razumne mjere. Cilj im je povećanje stambenog fonda, a mjera da će prijelazno razdoblje trajati 5 godina. Tko u tom roku ne skupi potrebne potpise, apartmane će morati prenamijeniti.